Tako, nahajamo se pri Mitreju. Z nami je gospod Namik iz Piramide Sonca v Visokem v Bosni. Namik, na kratko nam molim te kaži što si ti osjetio ovdje kod Mitreja. Trenutno je vrlo jaka i pozitivna energija. Što znači u prijevodu energije odlično za moment i period čišćenje, odnosno i na kraju dobijanje pravi informacija. Na templu uvijek možete dobiti informacije šta treba dalje raditi. To je jako bitno. Međutim, naravno, na ovakvim vrlo jakim energetskim područjima ne treba se previše zadržavati, jer škodi datom momentu, znači nije to direktno blagi minus gdje se možete duže zadržavati, vrlo jaka energija, tu treba biti na toj energijama vrlo i naravno oprezan. Znači treba biti onoliko vremena koliko vaš organizam to dozvoljava. Ako vam dosadi, znači to je vrijeme da se morate svog dijela skloniti. To je tako kako je, kažem, to je lokacija za kratke seanse. Naravno, to je kratko, isto na tumusu tamo. Znači, kad imate tumus, znači, možete na tumusu meditirati. Međutim, naći mjesto gdje je pogodna energija za otvaranje. Gdje imate vrlo jaki minus, tu se proba, poslije toga se miču. Prijevodu znači, od prilike, gdje imate 225.000 do 30.000 bojica, to su perfektne energije za čišćenje, odnosno meditacije. Preko 30.000 bovisa je vrlo jaka energija. Znači, 40.000 bovisa treba biti najviše 10 minuta, 50.000 bovisa ne treba više od 5 minuta. Zašto? Direktno udara na moždane ćelije. Ako ste energetski otvoreni, prijevod znači sa 7. energetskom čakrom, krutskom čakrom, da možete biti koliko želite i to možete protokolizati. Većina osoba ne može podnijeti visok stepen energije i zato se budi na 50.000 bovisa 5 do 7 minuta. Preko je u stvari za osobe koji su otvoreni sa svim. Da te pitam još, kako bi usporedio energije na piramidi u Visokom i ovdje? Sad u datom momentu, ovo me posjeća, kad sam izašao iz auta, osjetio sam kao energiju na tumusu u visokim bosanskim piramidama. Vezano za energije na piramidi Sunca, otprilike na lokalitetima ima gdje je isto tako jaka energija. Naravno, tu biti se samo priđe, osjeti se energija, čuti energija, a poslije toga idete na mekšu, lakšu energiju. Jer možete boraviti onoliko vremena koliko biti ste i namiravali biti na tim područjima na toj energetskoj frekvenciji. Hvala ti, naša ekspedicija ide naprijed i vidimo se.